večera smo se okupili u knjižnom setu da promoviramo moju novu knjigu pjesama, znači jedna ljubavna poema koja je prevedena 13 jezika, računajući i naš hrvatski, bilo bi 14. Znači, kvalitetni prevoditelji su radili na toj ljubavnoj poemi, od Borisa Perića do Jadrana Zalokara slovenski, Klare Poljarević, pjesnikinje iz Senja koja je prevela engleski, do Jusupa Sulemanija, makedonskog književnika koji je preveo i naše uvažene i značajna imena i koji je prevoditelj na romski. Tako da imamo makedonski prevod je Vasil Tosinovski. Tako da stvarno su kvalitetni ljudi od struke radili na tome i dali su svoj doprinos mojim stihovima na tim jezicima, tako da se ta ljubavna poema približi što je moguće bolje i da ljudi osjete onaj spiritus koji sam ja osjećao, taj fluid pisanja. Danas imamo priliku, što smo rekli, predstaviti knjigu, ali uz ovu poetsku književnu veče imamo i umjetničku veče. Naše fotografije, naš slikar Goran Skorup izložio je 11 fotografija podmorja koje je snimao na Krku, znači zanimljiva tema koje ljudsko oko gleda, ali ne može toliko dokučiti i vidjeti to podmorje, tu ljepotu podmorja. Evo, na slikama je Goran uspio zaroniti ispod sa svojim specijalnim aparatom uslikati ono što je zanimljivo. Ljudi će moći to ne samo večeras, nego do 1.11. pogledati tu izložbu. Književni set je zanimljiv prostor, jer nije izložbeni prostor da je otvoren samo dva puta tjednom, nego je to prostor koji je otvoren cjelodnevno u radnom vremenu od 7 do 23 sata, tako da ljudi i koji dođu ispijati kavu ili sjesti, pročitati novine, znači mogu u tom prostoru slobodno razgledavati tu izložbu slika, pročitati neke knjige naših izdanja, tako da evo ga, književni set se i dalje nastavlja. Ovdje su podmorske fotografije u Pličaku, to je 11 slika, inače ima njih na stotine, to sam ovo ljeto radio kod Malinske i kod Belega, otok Sres, jel? Tako napravio sam to da pokažem gledateljima, jel? Gledateljima pokažem kako je nešto lijepo, ono što je jako blizu našim nogama ili našem tijelu, ali mi smo koncentrirani na kupanje, jel, na uživanje, a ne vidimo ovo što bi u stvari svako sa običnom onom maskom malo strpljenja mogao vidjeti ovo sve, jel? Ali to je ono, mi fotografi otkrivamo nešto onima koji nemaju oči za to. Ja to uvijek kažem, treba imati oko, jel? Mi fotografi isto možemo imati dobre fotoaparate, ali ako nemate dobro oko, možete imati ne znam kakav Nikon ili Canon, to ne ide, jel? Skandinavske zemlje, ja sam obišao cijeli Baltik sa kolegom Karlom Došenom i to isto pripremam. Napravit ćemo jednu izložbu oko Baltika ili Estonija, Letonija, Litva i tako nešto. Znači uvijek ima materijala nekih. Čije more je ljepše, naše ili njihovo? Ovako, možemo to podijeliti na dva dijela. Naše more i obala je fantastična, a njihovi gradovi, njihovi restorani, njihov servis, to se ne može usporediti s našim ovdje. Jo? Oni imaju onako sivo, mutno more koje uvijek ne prelazi ni 18 ljeti, ali ovdje kod nas, to je, ja sam bio, obišao sam svijet, ali kažem, naše obale, našeg mora nema, stvarno, to je jedinstveno. Samo jednu pjesmu za tebe, jedina moja, napisat ću i bit ću kala sudbine naše. Izvešću najljepšu čipku od sporovih grana i posuću ivice na zavrelo tijelo tvoje. Smolom ću prekriti ispucale rane i zalječit ću ranjenu dušu tvoju. Ne, nije mi teško biti sluga pokoran dok uz tebe osjećam da postojim i dišem tako beskrajno dugo. U naručju tvome spokojno spavam poput djeteta. Krilom anđela me pokrivaš i bdiješ dobrotom svojom. Ti si Bogom dana,
tvoje svitanje uz mene neprestano buja. U zrasi sunca pronalaziš smiraj, tvoja je dobrota skrivena u tijelu, a duša je duša, duša, duše moje. Dok srce ti kuca, kuca snagom vjetra, lahori ti nose mirise nutrine, ujutru se osjeća zranost tvoje strasti. O, kako su nježne ruke što ih svijaš oko mojih njegra, dok vijelje se tvoje neprestano bude. Kad svitanju sunca širi svoje ruke sluteći da nebo donosi modrinu, širiš, širiš kriva bijelih labudova. O, kako su lijepe usne koje dišu, usne što se smiju grohotno jutro. Ne, ne mogu se više nagledati ljepote, tvoja ljepota začarala mene.